baš sam se umorio. Još nisam ni počeo dijeliti poklone, a već sam na izmaku snaga. Ove sam godine sve morao raditi sam, čitati pisma, pakirati poklone. Čak sam i dopješačio iz daleke Finske. Zbog recesije sam morao otpustiti svoje pomoćnike, a sobovi su mi gladni, mršavi i jadni, jer ih nisam imao čime hraniti. Kamo ide ovaj svijet? Ni djed Mraz svoj posao ne može obaviti kako treba. Zbog recesije sam morao smanjiti i broj poklona. Stoga sam odlučio da će ove godine poklone dobiti samo dobra djeca i oni kojima je to potrebno. A sada se pitate kako ću ja znati tko je dobar, a tko nije. Pa ja... Što to radiš? Pišem papi želje za Božić. Možemo ga čuti? Pa, možete, nije dugo. Hajde da vidimo koliko će se ove godine izložiti. Ovako, želja je romobil, bicikl, plaće, majicu, tenisice, role... Dosta! To ne može biti kosta, djeca, da li nema novca? Vidite da ništa ne možete učiniti za mene! Na ovome svijetu. Pa gdje su ti roditelji? Ostavili su me dok sam još bila mala, imala sam tek 2 mjeseca. Gdje si odrasla? Na ulici. Ja sam možda malo kruha ili što ga za pojedi. Nisam hranu opustila još od jučer. Nemam, ali imam par kuna u džepu. Izvoli. Puno ti hvala. Razice, kako su lijepe. I to sam sve nahučila iz najnovijega kataloga. Ja sam isto dobila moj pohad, ali ovo je lijepo kao tvoje. Ko ti je kriv da nemaš tetu u Njemačkoj? Uzet ćemo to što ti je ostalo. Izvoli, ovo je za tebe i tvoga oca.